što se tiče Uvale Sumartije i jučerašnjeg članka u Jutarnjem listu u kojem je objavljeno da je Lučka kapetanija donijela rješenje. Draga, ne, ja ću još jedan ovaj prošao. Samo ti mesi. Da je dobro. Zabranjeno korištenog mula Soto Kompas. E, što mogu kazati ja kao inicijator postupka? Mogu kazati sljedeće. Da je to prvo takvo rješenje u pravcu zaštite uvale Sumartin u korist kupača i u korist Lapađana. Pa i ostalih Dubrovčana. Rakova, Lumpana. U korist ostalih Dubrovčana. Jer prvenstveno je ta uvala namijenjena kupačima, zatim Lapađanima, pa zatim ostalih Dubrovčana. I Rakova i Lumpana. E tako. Rakova i Lumpana. Ako bi se ta uvala koristila u buduće i inače kao lučica ili kao luka, mi se možemo iseliti. Mi se definitivno možemo iseliti. I Rakovinu, pa i Kozice.